Well, it raises several question marks. Sada se postavlja nekoliko pitanja o tome kakva će biti situacija u Kuvajtu kao zaljevskoj zemlji koja je stabilna i imala je značajnu regionalnu i međunarodnu ulogu kada je riječ o pregovaranju i posredovanju u nekoliko važnih situacija. Na prvom mjestu je blokada Katara 2017. godine kada je Kuvajt igrao glavnu ulogu u posredovanju. Sada se postavlja pitanje kojim putem će Kuvajt nastaviti, što ovisi o tome ko će preuzeti vladavinu. Postavlja se da će to biti njegov brat, šejk Mišal, jer je to uobičajen slijed kada je riječ o ovom slučaju. On je izvjesno vrijeme bio u kuvajskoj politici uz svog brata Navafa, tako da ne mislim da će se mnogo toga promijeniti kada je riječ o mnogim pitanjima, uključujući i aktuelno palestinsko. Kuvajt će, pretpostavljam, biti glavni igrač koji će ostati lojalan arapskim i regionalnim pitanjima te sarađivati sa Irancima, Turcima i ostalim regionalnim akterima na umjeren i pozitivan način. Engagement vis-a-vis the other players in the region.